klikni. Da sam ja primijetio nešto sad, dogovorio ja vam. Znači ovo ovdje je Jugovički potok, a ispod mosta je Deropa. I ovdje s ove dvije rijeke se spajaju i nastaje zalomka. Ovo je Deropa i tu nastaje zalomka. Sad ćemo lijevo preko mosta. Evo, ovo je selo Stara Fojnica. Planu imamo danas prvo se popet na ovu Mjedenu glavu vrh i onda bi trebali na planinu Brnjac sve livadama gore, a ispod bi trebao kanjon Neretve da bude Zelagora preko puta. Mislim da će baš lijepo biti prizori. Nema nekih ucrtanih puteva, ali čini se po satelitskoj karti da je džip prolazio, pa vjerovatno ćemo i mi moći.
kako blizu izgleda ova mjedena glava. Morat ćemo mi sada lijevo od nje skroz otići kroz usjek pa se onda opet gore. Nećemo frontalno ići. Prelijepi predjeli. Koliko ima leptira. Sad još malo imamo makadama. Onda idemo ovim putevima koji nisu crtani. Evo ovdje izvire voda iz ovog kamena. Ajde pravo još. Trebali smo ovdje. 10 skrenuti. Evo mene na putu sad. Evo Zelengora preko puta. Ovo je dobro dok još strana nije pošla. Sad će dosta strmije ići, tako da ćemo vjerojatno ostaviti bicikla ovdje negdje, pa pješke do vrha. Tu ostavljamo bicikla
Sad imamo 1,5 km do vrha, ovako. Tako je. I zanimljivo uopće ne. Ovo dole je kanjon Neretve, a ovdje ovo je Radova planina. Preko puta je Zelengora. Ondje je Pridvorica, u onoj uvali. Aha. Nije nam ni malo pametno u šorcevima hodat. Ko je znao da velika trava. Ima se ovdje još popet, dobro. Ovdje je auto prolazilo. Ovo nam je vrh, Medena glava. Ovo je naprijed Bjelasnica, Gatačka. Čini se da je velika šansa da će nas kiša uhvatiti. Samo da ne grmi. Blizu smo vrha, a strmo dobro, sunce ne pomaže ni malo. Biće da je ovo najviši vrh. Jedena glava. Pogledaj koliko ima ovih gomila. Ja vam zove Ilirsko. Jedena glava, 1602. 1602. Golemo, nikad mi se ovo nije desilo da tačno bude u metar. Ovo je Zelengora. Ovaj vrh ovdje je Uglješin vrh. Ovo je Volujak, a iza je Maglić. Čak se evo i Bioč vidi. Ovaj dole plato je Vučevo, a ovo je ovdje Glavice.
Gdje su oni nestali? Ajmo i dole. Jo, trave. Na dijelovima skoro i do vrata ima. Što je strmo, čovječe. Jak on tu u hladu će biti. Fina ova voda sada na suncu. Ja ću vamo. O, što je ovo liku? Kolika je gljiva. Moram poništiti ovu turu, jer prvenstveno smo kontali sad desno ovdje pa preko ove planine Brnjac da se spustimo nazad. Ali puno nam je, ostavit ćemo to za drugi put. Sad se vraćamo istim putem do auta. Kako je dobar put bio. Imamo se ovdje sad popije gore.
leptira koliko je. Prelijep kraj. Oh!